I čao ekipa, dobrodošli u naš novi video. Danas zvjerići imaju školu. Ne propustite što će danas učiti, sigurno to ne znate. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool. Da ću konzumirati slike u album. Jej ekipa, danas je škola, jedva čekam, ja sve znam, idemo. Što si rekla škola? Ne bi ja u školu, ja bi spavao. Đuro, ne možeš stalno spavati, moraš ići u školu, ajmo, škola. Škola? A ja sam prestar za školu, ja ne bi išao u školu. Ma šta bi bio prestar? Nisi ništa prestar. Ajde ekipa, idemo. Ja idem, isto jedva čekamo. Gdje je Slavko? Njega nigdje nema. Hej, Slavko, pa šta tu radiš? Pa želim se kupat, ja bi se kupao, ja sam vidra, hoću vodu. Ma kako kupanje sada? Ajde, idemo u školu, škola. Šta škola? A koji predmet imamo danas? Pa, najbolji predmet, prirodu naravno. Okej, onda idem. Hej, dragi moji zvjerići, dobrodošli u školu. Danas imamo prirodu i učimo zaštićena područja i zaštićene životinje u Hrvatskoj. Jej, super, ja to sve znam. Znam koje su zaštićena područja. Okej, Kira, ako znaš, reci nam koja su zaštićena područja u Hrvatskoj. Pa znam, to su nacionalni parkovi. Hoćeš da ti nabrojim? Točno, ali vidim da ti znaš. Da vidimo, Slavko zna koji su nacionalni parkovi u Hrvatskoj, Slavko. O, ne znam ja baš takve stvari. Ja znam ono, zaštićene životinje i to. Pa doći ćemo i do toga, ali prvo nacionalni parkovi. Reci nam ti, Luce, da li ti znaš? Mislim da su to Plitvička jezera. I Plitvička jezera, i Plitvička jezera, ne znam više. Samo Plitvička jezera, Alice, jel ti znaš? Pa naravno da znam, kako ne bi znao, ja sam od tamo, Risnjak. Bravo, ali da li znaš još koji, još neki planinski nacionalni park? Mislim da je Sjeverni Velebit i Paklenica, ili tako? Točno, bravo Alice. Ali ja i znam sve, mogu ja sve nabrojati, molim te Olga, ja bi sve nabrojala. Možeš, ajde nabroj i ostale nacionalne parkove. Znači, imamo tri planinska, kao što je Alice rekao, znači to su Sjeverni Velebit, Paklenica i Risnjak. Zatim imamo tri otočna, to su Brijuni, Mljet i Kornati. I imamo dva jezerska, to su Plitvička jezera, koja je rekla Luce, i Krka. Bravo Kira, to je sve točno, dobit ćeš 5. Jej, prva petica u školi, jesi to iz prirode, obožavam prirodu. Kira Zvjerić, priroda 5. Bravo Kira. I ekipa za domaću zadaću slijede pitanja na koje morate odgovoriti u komentare. Biti će vam sličice, a vi morate prepoznati koji je to nacionalni park. Sretna ekipa! Evo otvaram, mama zvjerići, oni su tu. Ovi su slatki baš. Ovo je med naš. Zvjerići su tu i kada želiš biti cool, dođi u Konzum, lijepi slike u album. Mene zovu noćna ptica, ja sam prava spavalica. U letenje sam zaljubljen, a ja volim zvjerike. Ronim, plivam, kupam se, a ja volim dječiće. Avantura počinje.